Isus nije dozvolio da Samarijanka povede razgovor. Razgovor o grijehu i našoj odgovornosti je izuzetno neugodan, tako da svaki prosječan čovjek ima tendenciju bježati iz takvih razgovora. Zato je puno zanimljivije postavljati ta teška pitanja. No, čak i odgovor, iz mog iskustva mogu reći, neće garantirati da će se onda razgovor o grijehu i našoj odgovornosti da će biti išta lakši. Samarijanka je postavila pitanja vezana uz religioznu praksu. U njezinom slučaju je to bilo gdje je pravi hram i na kojem brdu se ispravno štuje Bog. No za nas bi recimo bilo slično pitanje danas da li su protestanti ili rimokatolici u pravu, čija je vjerska praksa ili vjerovanje ispravno, koja crkva ima pravo na poučavanje i proučavanje Bože riječi, dijeljenje kruha, vina tako dalje. No Isus će odgovoriti na pitanje, ali kroz odgovor će dati joj do znanja da je pitanje bilo krivo, jer prepostavlja krive stvari. Pitanje prakse štovanja nije za Isusa od presudne važnosti. Drugo, pitanje za denominaciju, odnosno, rekli bismo, lokalitet, gdje štovanje za Krista nije isto tako od presudne važnosti. Pitanje nam se postavlja. To je vrlo važno pitanje, a što je onda bitno? Prisjetimo se, ova Samarijanka je prva službena poganka koja dolazi u susret sa evanđeljem. Ovaj odgovor, koliko je relevantan za nju, toliko je isto tako relevantan i za nas danas, koji ponekad postavljamo slična pitanja misleći da su ona presudna. Način kako je Isus odgovara nam otkriva tri činjenice. Pitanje te ispravne lokacije na kojoj se treba štovati Boga je krivo. Jer dolazi iz krive percepcije da je Bog čisto fizikalan ili točnije da je da je religiozni, fizikalni sistem dakle, kojeg možete staviti na neko mjesto, onaj kroz kojeg se štuje Boga. Drugo, pitanje tog brda Gerizim kao brdo je krivo pitanje što ona pita jer pokazuje njenu nerazumijevanje uloge Izraelu u Božjem planu spasenja za cijeli svijet. Ona je postojala. I odabir, naravno, Jeruzalema i židovskog hrama kao mjesto koje je trebalo svijet, ne samo židoj, pripremiti za dolazak Mesije. I treće je bilo pojmanje klanjenja krivo, jer se bazira na znanju i potvrdi tih krivi samarijanskih uvjerenja. Sada malo da to bolje objasnimo, znam da je ovo dosta zeznoto. Prvo pitanje je lokaliteta. Isus kaže u ovom novom stvorenju koje započinje postaje nebitno mjesto prilaženja Bogu. Doslovno, židovski hram će za nekih 40 godina biti u potpunosti uništen. Tako da će vrlo brzo čak i židovima prestati biti centar njihovog vjerskog života. No za sljedbenika Krista ovo je još važnije jer oni neće Zanimljivo je u kršćanstvu izgrađivati te sakralne vjerske objekte barem prvih 250 godina na kojima će onda pokazivati Boga kroz freske, kipove i slično Ta vjerska ja je pomagala. Ovo uverenje, dakle dolazi iz istine da je Bog primarno duh, kao što Isus govori, ne sveti duh ovdje, nego da nije fizikalan u svojoj primarnoj formi. Ovo je intelektualno izazovno za razumjeti s obzirom da živimo kako smo već pričali, ove tri dimenzije i stalno imamo tendenciju da želimo Boga staviti u neke naše kutije. No Bog premda se utjelovio u sinu i sin kao dio trojstva je stvarno spojio duhovno i zemljeno, Ako se sjećate, to smo već pričali, Boga ipak ne možemo svesti na lokalitet, na mjesto. Kada bismo to mogli, tada bismo ga mogli kontrolirati. No upravo kao i Salamon, kada je izgradio onaj velebni prvi židovski hram, je vrlo brzo shvatio da premda će jedan dio prisutnosti biti na jedan misteriozan način stvaran, prisutan u toj svetinje, svetinjama, ipak hrama naravno ne može obujmiti Boga koji je beskonačno veći od bilo koje građevine koju čovjek može izgraditi. No u svakom slučaju mijenja ovo i motivaciju i pristup štovatelje Bogu ako je on duh. U Kristu Bog se prvo sa Marijanki, ali i nama kao čitateljima, objavljuje kao one koji kao prvo traži klanjetelje. Što to točno znači? Oni koji se klanjaju prepoznaju prvo autoritet onoga kojemu se klanjaju. Drugo, onomu čemu se osoba klanja Dakle, čovjek to stavlja na prvom mjestu u svom životu i u svojim prioritetima. To jest, točnije, ostale stvari podređuje objektu klanjenja. Bog ne traži mislioce, teologe, čak i reformatore, nego prije svega klanjatelje. Kada se nečemu klanjete, tada to radite naravno i znanja. Dakle, nešto znate. Ono što znate vjerujte, i vjerujete je važno, ali isto tako, još dramatično važnije je srce. Srce, podrazumijeva naše emocije, naše strasti i tako dalje. Drugo, ovi klanjatelji će se klanjati, kaže Isus, u duhu istini. Što to znači? Prije svega znači da klanjenje neće ovisiti o građevinama ili bilo kakvim drugim religioznim pomagalima. Kao što je Isus Nikodemu rekao u prethodnom pogledu, ako se sjećate, što je od duha rođeno, duh je. Tako sada trebamo povući paralelu i ovom tekstu. Klanjanje Bogu se oslanja na činjenicu da smo nanovo rođeni. Rođeni smo po duhu, što je označavalo dakle naš novi početak, naš novi duhovni početak, ali i životni. Ali duh njegovo djelovanje ne označava samo naš početak novi, nego i održava naš duhovni život koji se živi opet, ne kroz religioznost, nego prvenstveno kroz klanjanje Bogu. Za duha će Isus govoriti, da nas On uvodi u istinu. O ovome će Isus još puno, puno puno govoriti. Za sada nam je dovoljno u ovom tekstu za znati da će delovanjem duha Bog objavljivati istinu o sebi. Kladanje Bogu neće dolaziti iz vjernikovih intelektualnih mogućnosti i od njegovih ideja, njegovog razmišljanja, nego upravo kroz podlaganje Bogu će se Bog otkrivati klanjavcu. Po duhu, dakle, kroz oslanjanje na duha, Bog će se objavljivati opet, ne kroz građevine i religiozne sisteme, nego kroz duha koji je istina. Nama koji živimo u ovo novo zavjetno vrijeme, Bog je u svojoj providnosti dao isto tako i tekstove novog zavjeta na koje će apostoli za koje će apostoli kasnije svjedočiti da su oruđe duha svetoga kojim nas on uvodi u istinu. Dakle, naša odgovornost je oslanjanje na duha i klanjanje. Još jedna važna opaska je da Isus naglašava povijesnu važnost židovstva i objave koji su oni dobili kao narod, ne samo kroz peto petoknjižje, nego kroz taj cijeli stari zavjet. U tome smislu spasenje, kao što Isus kaže, uistinu dolazi od židova, jer oni predstavljaju svoje vrstno uporište ili platformu i koljevku iz koje je na kraju krajeva došao Mesija, koji stoji pred ovom ženom. U 25. stihu Samarijanka iznosi svoje logičko razmišljenje, svoje znanje, koje će pomalo ironično zvučiti, malo smiješno, zbog toga ispred koga ona točno stoji. Ona kaže, nakon što je sve ovo Isus rekao, ona kaže... Znam da ima doći mesija zvani Krist, pomazanik. Kada on dođe, objavit će nam sve. Kroz ovu izjavu Samarijanka utjelovljuje ne samo samarijansko vjerovanje, nego i velike većine ljudi i mnogih od nas. Kada dakle dođe taj mesija, on će nam sigurno dati odgovor na sva naša pitanja. Tada će nam sve biti jasno. Kao da je to poanta života da nama se bude jasno. Istina je da Mesija ima odgovor na svako pitanje jer vjerojatno je mogao odgovoriti na bilo koje pitanje i ove žene i nas koji bi stali pred njim šta god bismo ga mi pitali. No, ono što Isus odgovara je daleko više od intelektualnog. Zamislite si da vas zanima recimo neki automobil, to je vaš hobi, volite neki automobil, zanima vas. Želite znati o tom auto što više tehničkih podataka, želite vidjeti što više onih videa o probnim vožnjama, kako je nastao i sve to. I onda imate u jednom trenutku toliku sreću da se nađete u sami taj auto i ne samo to, nego vam dolazi dizajner toga auta, otvori vam vrata i kaže da sjednete na suvozačko mjesto. Nakon toga vas proveze do maksimuma mogućnosti toga auta. I sada se vi vraćate na parkiralište. Što vam se dešava? Jeste li dobili intelektualne odgovore o tom autu? Moguće i vrlo vjerojatno. Ali daleko više vi ste iskusili taj auto, vi ste ga doživjeli. I vaš osjećaj je pomalo nalik na klanjanje jer ste preplavljeni čuđenjem i dubokim poštovanjem za taj auto. Na sličan način Isus otvara vrata toga auta, a ovo nije auto, nego otvara vrata nečemu što Samarijanka nije nikada prije iskusila. Ona je imala nekakva pitanja, ali pitala ih je totalno krivo. Obraćaju se sličnim rječima kojim se Jahve obraća Mojsi u gorućem grmu. Doslovno Isus kaže ego eimi. Kod nas je ovo prevedeno kao ja sam ili ja sam koji jesam ili ja sam koji ću biti. Dakle, ovo što Isus ovdje govori, to je zapravo bilo otkrivenje Božje slave, u kojemu je to otkrivenje, u kojemu je sila. Ovim riječima se Isus na vrlo kratko objavio isto tako onoj straži koja ga je došla uhititi u Gecemanskog vrtu. I na ove riječi kada je Isus rekao cijeli vod se našao na podu. Pod tim, ja bih rekao, minijeturnom objavom slave i božanstva Krista. Ivan, inače, ovaj izraz, koristi za tih velikih sedam Isusovih izjeva koje on govori o sebi kroz ovo evanđelje. Između ostalih, ja sam kruž života, ja sam svjetlo svijeta, svijeta, ja sam vrata ovcama, ja sam dobri pastir, ja sam uskrsnuće i život i tako dalje. Na ovu objavu, kada je ovo Isus rekao, evanđelista način kako piše, Zapisuje ove događaje kao da je u ovom trenutku kada je ovo Isus napravio, svaka diskusija, svako intelektualno daljnje izmenjivanje ideja je prestalo. Kao što bi i naš intelektualni interes za neki auto odjednaput prestao nakon što smo ga iskusili tako da nas je neko provozao njemu. Ono što je zanimljivo da u ovome trenutku, Ivan kao režiser miče kameru na Isusove učenike. Premda Isus zapravo nastavlja razgovor sa ovom ženom. Kao da je i sam pisac htio zaštititi ovaj dio razgovora kao jednu vrlo intimnu razmjenu samo između Isusa i ove žene. Mnogi bibličari inače i teolozi se pitaju kroz komentare što se točno desilo, što su, o čemu su oni razgovarali. Ali šta god da to bilo, rezultat toga je bilo da je ova žena ostavila sve, otrčala u gradu kojemu je bila doživjela, je i odbačenost i preziri sramotu. Neki bibličari inače razglabaju označaju činjenice da je ostavila ama baš sve. Dakle, one vrčeve. Ali ja mislim da to je samo jedna snažna, ne samo intelektualna, nego emotivna reakcija i zato to imam tako zapisuje. Žene su se upalile sve lampice. Zapravo, to će bi bilo za reći da su joj bile od nekog drugog upaljene lampice ili zapravo Isusovim riječima, Isus joj je dao vode koja će sada, kao što vidimo, neće biti samo za nju, ako se sjećate prošli puta, nego će ta voda postati izvorom za druge. Zanimljiva je isto tako i usporedba Nikodema, koji nakon što je imao razgovor sa Isusom, u kojemu je saznao jako, jako puno, nije ništa posebno poduzeo. Čak u sljedećoj prilici koju čitamo u evanđeljima, kada je bio u židovskom vijeću, imao je priliku obraniti Isusa i je ostao tiho. Za razliku od njega, ova Samarijanka, prezrena žena, sa krivom do tada teologijom, odmah je ostavila sve i svoju prvotnu svrhu ostavlja i odlazi javno drugima reći onomu što je i saznala od Mesije. Ivan Evanđelista, možda slučajno, ali ja mislim namjerno, ovdje naglašava jednu vrlo važnu stvar, a to je da je ta teološki pedigre koji možda imate od prije, nekako svoje porijeklo koje ne znam ti ja kako velebno, ništa ne garantira da pače nekada može biti čak i velika prepreka. Zanimljivo je isto tako da je svjedočanstvo Samarijanke bilo toliko upečatljivo da su ljudi izašli iz grada Samarijance, dakle usred ove podene fjake, da se i sami uvjere tko je ovaj. Za nas ostaje pitanje što je bilo tako upečatljivo kod njene priče da su bili voljni ovo napraviti ti ljudi koji god da su bili razlozi. Onaj najvažnije da je sam Isus imao plan, ne samo za ovu ženu, nego i za njene sugrađane. Bog je svojim duhom djelovao, ali u svom djelovanju koristio je ovu odbačenu griješnicu da bude glasnik onoga što su i opet naglašavam, Židovi čekali stoljećima, a to je da će susresti onoga koji je prorokao Mojsije i kada on progovori, njega trebamo slušati. Isusova majka, isto tako, ako se sjećate, prije dva poglavlja je prepoznala tko je Isus. Pa je isto tako mogla reći onim slugama, ako se sjećate, što god vam rekne, učinite, poslušajte ga. To samo možete reći Bogu. No učenici koji su se vratili, su se usredotočili na tu stvarnost ili realnu situaciju. Treba nešto pojest. Zapravo, moguće je da su oni i sami već i bili pojeli, ali su svoju fizičku potrebu sada projecirali na Krista. Krist je svakako bio i u potpunosti čovjek i trebao jesti i osjećao i glad i umor. No u ovoj situaciji, kada se evanđelje krenulo širiti među poganima, Isusu više nije dojela. Ne znam da li ste ikada se našli u nekoj važnoj životnoj situaciji, kada ste možda i bili jako gladni, ali nešto vam je bilo toliko važno da vam ta primarna potreba nije više bila toliko presudna u tom datom trenutku i bili ste spremni odgoditi jelo? To se dešava kada vam je zadatak obuzeo i vašu pažnju i energiju, fokus pa čak i emocije. Isis upravo to komunicira učenicima. Još ovu strast i fokus ne poznajete. Naravno, na prvo oni nisu razumjeli, ali im iso strpljivo objašnjava. Moja najveća strast, dragi moji prijatelji, je Božja volja i njegovo dijelo, ili kako bismo rekli, svrha evanđelja. Što je svrha evanđelja? Dosegnuti ljude, kao što vidimo ovdje, ne samo porukom, nego ja to zovem stvarnošću evanđelja. Bog nas, kao i prve ove Isusove učenika, ne poziva da budemo promatrači da se čudimo, nego kao i sa Marijanka, da postanemo izvori djelovanja duha, odnosno žive vode, koja napaja sve oko nas. Ironija je ovog teksta da ova Isusova ekipa upravo izlazi iz grada u kojeg su prvotno išli namiriti svoje šta fizičke potrebe. A u njega u ovom trenutku ulazi Samarijanka, griješnica koja nije ispunila zapravo svoju fizičku potrebu, jer su vrčevi ostali prazni, ostali su na podu i otišla je u taj isti grad na Krista unatoč svoj sramoti s kojim je živjela, radi svojih krivih odluka. Zato čitamo šta piše Evanđelje. Gle, kaže vam, govori Isus, podignite oči svoje i pogledajte polja. Već se bjelasaju za žetvu žetalac već prima plaću sabire plod za vječni život da se sijači žetalac zajedno raduju tu se obistinjuje izreka jedan sije drugi žanje ja vas poslah žeti ono oko čega se niste trudili drugi su se trudili a vi ste ušli u trud njihov isus ih poziva u žetvu i velim podignite glave žetva je već počela ova polja koja se bijele je slika polja koja su spremna za žetvu. Isus jasno kaže, ja vas šaljem u nešto što su drugi prije vas započeli. Poziv u žetvu nije poziv da se hvalimo, nego da se zahvaljujemo em za trud prethodnih generacija, a isto tako za urod, taj rod o kojem Isus govori. Dok je ovo Isus govorio, samarijanci koji su se inače tada tradicionalno oblačili u bijele halje, su se približavali. Tako da ovo što Isus govorio u obliku metafore je bilo doslovno oslikano na horizontu ispred njih. Samo što to nije bila pšenica, nego su to bili živi ljudi, kao i vi i ja. Učenici naravno su se tek trebali snaći, nisu niti sami znali što se događa vjerojatno su i dalje se pitali pa zašto nismo išli okolo a sad jedan put ova rulja ide na njih ne zaboravim opet govorim kontekst samarijanci kao narod su bili u aktivnom neprijateljstvu prema židovima i razlog za, zašto sada ne napadaju kao narod jedni druge jer su nad njima moćni rimljani koji im to ne daju oni žele mir završna scena ovog odlomka umjesto da ih je ova rulja istukla i otjerala je potpuno suprotna. Isus sa učenicima ostaje sa ovim samarijancima dva dana nakon što su ga oni molili da ostane. No Ivan ne propušta napisati sljedeće. Mnogi samarijanci iz onoga grada povjerovaše u njega zbog zašto? Zbog riječi žene koja je svjedočila. Kazao mi je sve što sam počinila. No na kraju, samo dva stiha kasnije još kaže ovako. Tada ih je još mnogo više povjerovalo zbog njegove riječi. Pa govorah u ženi, da se razumijemo, sada više ne vjerujemo zbog tvokazivanja samo, te sami smo čuli i znamo, ovo je u istinu spasitelj svijeta. Dragi prijatelji, Bog je iskoristio ovu ženu kao ljudsko biće u njegovoj svrsi. Ova žena je primjer učenicima, ali primjer i svima nama koji želimo slijediti Krista. Bog će izgraditi svoju crkvu od ovakvih ljudi, od ovakvih grešnika, kroz koje će poteći, kao što Isus je rekao, potoci žive vode. Netko je rekao da ovdje je ova žena, koja je simbolično za nas, nema niti ime, postala naša prvakinja. Naš prvi predstavnik ili jedan čovjek je rekao prototip. Isus je toliko presrtan da mu u ovom trenutku nije niti do jela. Pitanje za nas je, kao i za učenike, gdje smo mi? Jesmo li mi učenici koji jesmo Kristovi, ali smo zaboravili ono od početka, kada smo kao i ovi učenici Isusovi odmah doveli svoje prijatelje, kao što je Andrija Petra, Filip Natanela. Ali sada smo, evo, jesmo sljedbenici Isusa i pomalo smo možda ispali iz ove strasti. Jel, eto, tu smo već neko vrijeme, ali naš posao je da smo tu, da smo ok, da znamo pravilne prakse, vjerovanja. Kako su učenici rekli da se ima šta jest. I onda pomalo. Isus će uvijek, ali uvijek raditi u našim životima da nas stavlja u ovakve ponekad i vrlo neugodne situacije za nas, da nas rastegne, da se nikad ne uljuljamo, nego umjesto toga da zajedno s njim budemo u tom polju, u zahvalnosti da ubiremo plod, kako Isus reče, kakav plod? Plod za vječni život. Da se sijač i žedvalac raduju. Drugim riječima, naš poziv je da idemo uz Krista, da s njim djelujemo i da onda feštamo.